Ljudi bi trebali preuzeti odgovornost za vlastite postupke. I čovjek je u biti odgovoran za ono što on čini, misli, a ne za ono što drugi čine. Po toj logici, čovjek bi sebe trebao vrednovati prema onome što on radi, a ne prema onome što drugi o njemu pričaju ili o njemu misle. Pa uzmite za primjer jednog umjetnika kojom se danas recimo cijeli svijet divi, koji se apsolutno trudio, radio, istraživao, učio, dao apsolutno sve od sebe da napravi svoje djelo i svi se stvarno dive njegovom radu danas. Ali u njegovo vrijeme su ga svi ismijali ili ga odbacili ili ga nisu razumjeli. Znači, po svim kriterijima, znači, trudio se, dao je sve od sebe, bio je marljiv, on bi se trebao osjećati sa sobom jako dobro i ponosno. Ali recimo, uzmite primjer Van Gogha, sigurno to tako nije bilo. Stoga želim reći da su ljudi biti vrlo, kako bi rekao, osjetljivi na to što drugi misle i često sliku o sebi mi gradimo prema povratnim informacijama iz okoline. Što znači da moramo razumno prosuditi tuđi feedback i racionalno biti oko sebe. A recimo, pogotovo mlade ili čak u tinejdžeri, ženska populacija sliku o sebi dosta gradi na temelju upravo toga, ne ono što ja jesam, što ja mislim, kakva su moja djela, već šta drugi misle, kako me drugi gledaju, kako drugi o meni pričaju. Znači, to je taj jedan paradoks i onda zbog toga mi često negiramo sebe i prilagođavamo se, a nismo autentični. Što je nekako razumljivo, jer ljudi koji su bili autentični, uzmite Grčku, Sokrata, nije baš dobro prošao, Isus i tako dalje. Evo, o tome se možemo dosta pričati.